svega dopustite da vas pozdravim. Drago mi je da smo ovdje i kako izgleda ovdje vrtak Kerempuha. Trebalo bi za negdje za 7-8 godina na kraju nekih naših mandata izgledati sve veže do nje grada. Duško, hvala ti na tome što 40 godina skoro svog neprekidnog rada u kulturi grada Zagreba si ostavio pečat, ne znam, neizbrisiv pečat ili tim bar kulturi grada Zagreba i Republike Hrvatske. Jedan veliki pjesak za mog prijatelja Duška Ljubića. Ali Duško se neće uvrijediti, a ne mene neće kapa s glave spast, ja ću ja uskoro pokositi, nositi kapu jer se manje glasi na glavi. Ima ljudi koji su obilježili ovaj grad i ovu zemlju jače i od mene i od njega. Jedan od njih je i Fadil. I sada je veliki pjesac za našeg Fadila. Ja sam sretan i ponosan jer me mater tako naučila i odgojila da volim čovjeka. I moj najveći uspjeh u životu su ljudi. Biti dobar, imati beskrajno ljubavi za druge i drugačije. To je najveća blagodat koju vam Bog može dati. Ja toga imam na izvoz. Ja sam sretan čovjek. I kada mi je teško i kad kleknem i kad me šivaju i tuku, ja uvijek razmišljam o tome. Nije sramota kleknuti, nego je sramota se odići. I da svjedočimo ono što je u Hrvatskoj, da danas demonstriramo ono što je u Hrvatskoj jako malo ili skoro ništa. A to je da se znamo veseliti tuđim uspjesima. Stisnuti ruku i čestitati onima koji su bolji u bilo kojem segmentu hrvatske realnosti. Hvala Fadilu i bit ću sretan da on nije holofejn, ali ova ulica do Ilice, ovaj hol ovdje, ova veža, nastavi sa zvijezdama Šove, Muje, Pere, Rade. Stao sam. Ima još glumaca. To su moji prijatelji, to su velikani hrvatske kulture. Ali danas je ovdje smo sa Fadilom. Ja bih pozvao istaknutu prvakinju kazališta Kerempuha, Rosviću Kukić, sa čerkom, da povuku ovaj bijeli, da čerka povuče ovaj bijelu traku, na sjećanje da smo Fadilu napravili jedno dobro djelo. On je toliko bio skroman. Kad bi ovo vidio, on mi rekao, niste trebali, mahnuo bi rukom. Ali on to zaslužio. Boga i juniorka, izvolite. Hvala.